Zdravo ljudi, ovdje je Serbian Games and Tutorials. U ovom klipu ću vam pokazati kako da napravite mašinu za dijamante CBD, kako god hoće. Prvo treba vam pojačivač. Stavite jedan tu i jedan kontra. Onda uzmete crven kamen i stavite ovako u krug da bude. Između nog što je napred stavite ovako nekoliko, koliko vi hoćete. Račistite napred da mogu da prođu. Onda treba vam baksiti crven kamena i toliko brzo da je stavite i da je razbijete da bi to radilo. Vidite. Sad stavite lepljivi klip i on mora ovako raditi. Na drugu kocku stavite dijamantski blok. Od njega možete napraviti gdje dijamanta vam treba za ovo. Vidite kako izgleda? Uzmete zemlju i zemlju stavite tu, između. Vidite, i napravi se duplo. I sad, da bi ga isključili, samo razbijete jedno i evo kako to izgleda. I da biste vi bili, na primjer, na preživljavanju, sa vam treba dijamant gvozdeni kram. I evo je ta kocka, vidite. I to u kontrolnoj tabli možete napraviti kako treba. To je to bilo za danas. Ćao, vidimo se u drugom klipu.